Protekli studeni bio je jako zanimljiv. Dominirali su dvije teme, američki izbori i koronavirus. Utrka za američkog predsjednika bila je napeta i neizvjesna, a na konačne rezultate čekalo se dugo. Od predsjednika Trumpa smo navikli na senzacionalističke poteze, a tako je bilo i prilikom borbe za predsjedničku fotelju. Što se tiče razvoja situacije s širenjem covida, zabrinjava rast broja zaraženih, pri čemu tu prednjači Europa. Posljednja 2 mjeseca sve više europskih država uvelo je ili je najavilo uvođenje restriktivnih mjera. Ono što je novo u suzbijanju drugog vala u usporedbi s prvim valom svakako su ciljanost tih mjera. Njima se balansira između zadržavanja gospodarske aktivnosti i suzbijanja zaraze. Pozitivna stvar su svakako niz informacija vezanih za razvoj cjepiva protiv koronavirusa. Od 10-ak firmi koje su u završnoj fazi testiranja, 3 su kroz mjesec objavile rezultate koji pokazuju značajnu učinkovitost. Uslijed navedenih zbivanja, obveznička tržišta su imala mješovitu izvedbu. Tijekom mjeseca smo svjedočili boljoj izvedbi obveznica slabih zemalja Europske unije naspram obveznica razvijenih država eurozone. Također se smanjila razlika u visini kamatnih stopa između ove dvije kategorije. Obveznička tržišta su pod utjecajem monetarnih i fiskalnih politika. Američki Fed i Europska centralna banka smatraju da je svijet u krizi i da je pred nama neizvjesno razdoblje, unatoč dobrim rezultatima vezanih za cjepivo. U prosincu nas očekuju sastanci centralnih banaka na kojima ćemo saznati više o poticajnim mjerama za iduću godinu. Od Europske središnje banke se očekuje dodatni monetarni stimulans kroz povećanje pandemijskog paketa otkupa obveznica za 500 milijardi eura te produljenje paketa do kraja 2021. godine. Do kraja godine također bi trebali imati jasniju sliku oko Brexita. Interkapital Global Bond je na mjesečnoj razini zabilježio blagi minus. Razlog tome je što je većina imovine fonda investirana u obveznice razvijenih država eurozone koji su bilježile pad. U narednom periodu planiramo povećati razinu investiranosti fonda, prije svega od države periferije eurozone, kao i povećati duraciju fonda.